Zdravo, danas govorimo o jednoj fenomenalnoj biljici. Zvuči nevjerojatno kada kažete da samo uz nju možete popraviti pamćenje, popraviti vid i čak pritom regenerisati kost. Samo morate biti istrajni u korištenju kako biste došli do željenih rezultata. U pitanju je ruzmarin. Ova mediteranska biljka već se vijekovima koristi kao začin u pripremi hrane a najčešće se može naći u italijanskoj kuhinji. Međutim, osim što brojnim jelima daje lijep i prijatan ukus, ruzmarin samim unošenjem putem varenja u naš organizam dovodi do ubrzavanja metabolizma i čisti digestivni trakt. U tradicionalnoj medicini Grka i Arapa. Odavno se koristio čaj od ruzmarina za bolje pamćenje, a nova istraživanja pokazuju da konzumiranje 750 mg sušenog ruzmarina sa sokom od paradajza poboljšava memoriju kod zdravih odraslih osoba, a kod starijih sprječava demenciju, mogućnost dobijanja moždanog udara i razvoj Alzheimerove bolesti. Sa čajem od ruzmarina možete se boriti protiv stresa. Jedna šolja ujutru ili naveče vam je dovoljna. Napravite osvježavajući miris za prostor tako što ćete pomiješati ulje ruzmarina, ulje lavande i malo morske soli. Šekspir je bio u pravu kad je rekao da ruzmarin može da vam poboljša pamćenje, a istraživači su tek sada otkrili da mirisanje esencijalnog ulja od ove biljke pomaže ljudima da povrate pamćenje. U nizu testova izvedenih sa uljem od ruzmarina ispostavilo se da ova biljka uvećava šanse za 60-70% odsto da se sjetite da uradite stvari u budućnosti ili da brže odreagujete. Ruzmarin je odavno bio povezan sa pamćenjem. Najpoznatija knjižena referenca nalazi se u Hamletu kada Ofelija kaže Ruzmarin je za sjećanje. Moli se, voli, pamć. Današnja medicina koristi ga kao blagi analgetik protiv migrena i problema sa probom. Tim psihologa sa Univerziteta u Newcastle provjeravao je efekte ruzmarinovog ulja. Četiri kapi ulja bile su ubačene u raspršivač sa ventilatorom, koji je radio pet minuta prije nego što su ispitanici ušli u prostoriju. U istraživanju je učestvalo 66 ljudi. Oni su boravili u mirisnim i običnim prostorijama i tu radili test na funkcije pamćenja. Ispostavilo se da su oni koji su bili izloženi ulju imali bolju koncentraciju, brže reakcije i bolje pamćenje. Kupke s ružmarinom ili eteričnim uljem ružmarina daju odlične rezultate, pa se preporučuju svim reumatičnim bolesnicima jer smanjuju bolno i upalna stanja. Osobama koje boluju od depresije, dnevnih bolesti, jetre, premorenosti i za liječenje bubrežnih i kožnih bolesti. Ruzmarinova kiselina je jak antioksidans koji direktno uništava slobodne radikale, te se preporučuje i kod Alzheimerove bolesti. Svježi sok ili svježe usidnji listovi ruzmarina imaju jako antiseptično i mikocidno djelovanje, te se koriste za liječenje kožnih bolesti i parazita na koži. Od listova ružmarina umočenih u vino ili alkohol dobijaju se prirodni preparati za masažu tijela. Od ruzmarina se izrađuju razni preparati kao što su tinkture i masti. Eterično ulje od ruzmarina ima širu primjenu u liječenju unutrašnjih bolesti, kao i u vanjskoj upotrebi, za inhalacije, kupke, komprese i masaže. Eterično ulje ruzmarina za vanjsku upotrebu miješa se s ostalim uljima. Zapadna narodna medicina koristi ruzmarin za liječenje artritisa, aritmija, bolova abdomena, bolesti oka, bolesti jetre, dizenterije, digestivnih bolesti, ekcema, gihta, gluvoće, gljivica, gljivičnih oboljenja, glavobolja, gubitka kose, hemoroida, išijasa, viška želučane kiseline, neuritisa, nervnih tenzija komplikacija sa srcem i srčanih bolesti, napetosti, paralize, reumatizma, slabe cirkulacije, upale usta te lošeg apetita. Prašak se priprema tako da suve listove i cvjetove ruzmarina sameljemo ili ih dobro usitnimo i prašak pohranimo u tamnu posudu koja se može hermetički zatvoriti. Toplo vam preporučujem ruzmarin u svim oblicima. Hvala vam na pažnju.